Evo, po završetku 16. izdanja Svjetskog kupa u Osijeku jako smo zadovoljni, odnosno evo ja u svoje ime mogu reći da sam presretan i sa ovim sportskim dijelom, trenerskim dijelom, naravno zlatna medalja na preskoku gdje smo potvrdili da Aurel spada u sami vrh najboljih preskokaša na svijetu, odnosno u Osijeku možemo reći da smo imali olimpijsko finale, s obzirom da svi konkurenti iz olimpijskog finala su tu osim jednoga, tako da ista situacija mogla biti precrtana i u Parizu, tako da ovo zlato sada pokazuje da na natjecanjima ovoga tipa i sa takvom jakom konkurencijom uvijek može biti i prvo i peto mjesto. Odnosno u Parizu Aurel je bio peti i smjestili su se njih petorica u 1/10 najmanji odbitak mogući u gimnastici, Isijska na komadića. Svi su tu negdje, ali eto neka sportska sreća te rasporedi na prvo ili peto mjesto. Jako smo sretni što smo dokazali da smo pobijedili sve te konkurente. Aurel najavljivao medijski da mu je ovo revanš za Pariz, da pokušava pokazati da može i super stvar je da smo to uspjeli pokazati pred domaćom publikom jer su i drugi očekivali to od nas. Svirala je hrvatska himna u prepunoj dvorani Gradski vrt. Specifičnost cijelog ovog našeg natjecanja s obzirom na sva druga natjecanja u svijetu koja posjećujemo upravo publika. Nema drugih natjecanja koji imaju tako ispunjene arene ili ako imaju blizu pune, ni izbliza publika ne reagira kao što je naša publika. Ja ne znam ili hrvatski narod ima takvo sportsko srce ili je to takav mentalitet naš da je to drugačije, ali definitivno je drugačije. Kod nas je skroz druga atmosfera i to sportaši osjećaju i digli smo produkciju na jedan jako visoki nivo. Ljudi kažu ovo je svjetsko prvenstvo mala olimpijada sa gimnastičkim competition podijima koje smo stavili ove godine i još smo dobili specifični taj ugođaj velikog natjecanja. Smještajem u prekrasnim hotelima, Hotel Matera koji je jedan od najboljih hotela u regiji, Hotel Osijek koji se renovira i diže na višu stepenicu. Ljudi neće ići kuće. Evo, Bartolini, prvak svijeta na parteru, Talijan kaže ja bi ovdje ostao, ja ne bi išao kuće. To ispunjava nam dušu i srce i zadovoljstvo imamo i pokazuje nam da smo na pravom putu, pogotovo što znamo da imamo najveći broj zemalja učesnica ove godine s obzirom na sve etape Svjetskog kupa, a u konkurenciji smo sa puno većim i ozbiljnijim zemljama u smislu broja ljudi koji žive i ekonomskim velestilama kao što su Njemačka, Egipat, Turska ili bogatim zemljama kao što su Katar i Azerbejdžan, a jedna mala Hrvatska sa evo 3,5 miliona ili manje od 4 miliona stanovnika i grad Osijek sa 100.000 daje dupli nagradni fond prvi puta u Svjetskom kupu, daje nagrade za trenere, obećava još veći nagradni fond, ljestvicu diže na najviši nivo da nijedan svjetski kup za sada ne može slijediti taj ritam koji mi zadajemo prema naprijed. Želimo promijeniti gimnastički svijet, želimo promijeniti gimnastiku u svijetu i na pravom putu smo da svojim primjerom pokažemo da se može i da gimnastičari u buduće i treneri i gimnastički djelatnici postanu jednako važni i uvaženi kao što su u nekim drugim sportovima puno bogatijim kao što je nogomet, tenis ili neki sportovi koji imaju više novaca. Mi mislim da smo na tom putu, da ćemo izmijeniti stvari u budućnosti i evo svojim primjerom pokazujemo svojom publikom i svojim sportašima da je to to.